Imamo da vidimo. Pa evo ga, da stavimo na snimanje. Evo dakle, ako se dobro čujemo, danas je 26. drugi veljača, februar i e, kao što i svaki puta, svaki ponedjeljak od 20 do 21 sat držimo redovito webinare. Danas je poseban dan za webinar, evo čak čujem da je u Splitu, isto nisam stigao čitati, odnosno slušati vijesti. Danas smo cijeli dan u pokretu, iako je snijeg i kod nas u Osijeku, pa evo vidim i u Splitu i dalje u Austriji, Sloveniji, Srbiji svugdje. i svugdje. Vjerojatno i u Crnoj gori <laughs> vidim da nas ima svugdje. <clears throat> A, tako da ovo je idealno, znači da razmijenimo neke informacije i da čujemo šta ima novoga, a oni koji su novi sa nama večeras da čuju u ovom prekrasnom projektu. Odmah ću reći da nije namjera nikoga da nagovorimo nešto, ni na jednom infosastanku, na nama je da damo ovu informaciju. Mi smo kupili dionice ove kompanije. Smatramo da će to biti jedan dobar projekat, jedan dugoročan projekat koji će nam svima donositi određena blagostanja u budućnosti. I vjerujemo da je to tako. Mnogi od nas idu na seminare, bili smo na Sajmovima, bili smo u Minsku u Ekotehno Upoznali smo prvog čovjeka kompanije gospodina Junickog. Upoznali smo članove upravnog odbora koji nas prate koji će doći uskoro u Zagreb. Evo danas mogu odmah najaviti, sada je definitivno odlučeno 21. četvrti ćemo imati seminar u Zagrebu. To je potvrđena informacija i doći će nekoliko članova upravnog odbora koji će nam održati predavanje i to će biti, znači subota e, trajat će 4-5 sati, vidit ćemo kako ćemo to sve organizirati. Biće jedan dio seminara, a bit će jedna svečana večera, e, bit će različite cijene, dakle oni koji žele biti samo na seminaru, to će biti jedan minimalni iznos, a e, sa večerom će biti nešto skuplji, da ćemo datume do kada se može prijaviti tako da možemo sve organizirati i najvjerojatnije će to biti hotel Antunović evo čim budemo sve organizirali imamo nešto vremena do tada onda ćemo vam dati službenu informaciju ovo neka bude ovako neslužbeno dakle Zagreb najvjerojatnije hotel Antunović to je jedna dobra lokacija lako je doći doći će nam gosti iz Italije, Slovenije, Austrije, Mađarske, Estonije, Srbije, Bosne i Hercegovine i ko zna još odakle. I očekujem da će to biti jedan veliki, prekrasan seminar i moći ćemo imati sve informacije iz prve ruke. Ja predlažem da ne idemo onim klasičnim pitanjima jer mislim da će nas biti preko 200, nego ćemo pitanja koja budemo imali pripremiti, daćemo ćemo jednu mail adresu gdje ćete moći poslati vaša pitanja ili na Facebook dovorit ćemo se. A ta pitanja ćemo prevesti na ruski, njima pripremiti i onda će nam oni u toku predavanja dati odgovore na sva naša pitanja. Ja mislim da je to puno bolji način nego da nakon seminara se ostane još sat vremena i to bude nerijetko 5-6 pitanja u ti sat vremena. A ovako ako budemo dali 50 pitanja, dobit ćemo odgovor na sve. Koje su nove informacije? Pa evo kao što vidite ovu sliku, možemo malo i povećati, e, novi Skyway partner je e, Clean Ante... ja ne mogu ni pročitati, e, jedna, jedna web stranica, jedan portal, koji e, u mjesec dana posjeti 3,5 milijuna ljudi. A između ostalog i... Toyota, znači veliki e, automobilski div, ima isto ugovor sa njima i tu se reklamira. I Maspar, to je isto jedna kompanija koja reklamira gradovi budućnosti sa 0% ugljičnog dioksida. I tu, ima, tu je izašao jedan članak kojega smo objavili na Facebook grupi, da smo postali, odnosno Skyway da je potpisao ugovor o partnerstvu sa tako jednim velikim portalom što će biti jedna odlična reklama jer evo znači, 3,5 milijuna ljudi mjesečno posjeti i vidi ovu stranicu jako lijep članak su napisali ako ste gledali ako niste ovaj samo da vidim klin tehnika evo stavit ćemo ovdje pa ko, bude, ko nije vidio u Skyway grupi, može znači ovu stranicu pogledati. Prvoga petog ove godine objavit će datum za EcoFest. Dakle, bit će objavljen datum kada će se organizirati posjeta u EcoTechnoPark i drugi dan će najvjerojatnije biti taj EcoFest seminar u Minsku će to biti, očekuju 10.000 ljudi, svatko bez obzira na poziciju, bez obzira na investiciju, moći će se prijaviti, to putovanje i hotel između 150 i 200 eura je avionska karta povratna, a hotel ja mislim da je tako oko 50 eura u danu, računajte 3 dana da ćemo biti tamo jer tako smo i zadnji puta bili jedan dan smo ostavili malo za razgledanje i grada Skyway nastavlja sa pripremama i izlaskom izlazak na svjetske sajmove 22. do 24. trećeg dakle za mjesec dana se ide u Džakartu u Indoneziju na Railway Tehnologiju Indonezija to je jedan veliki sajam i tamo će se ponovo predstaviti. 9. do 11. četvrtog je u Dubaju veliki međunarodni sajam, sajam budućih gradova, to je Future Cities Show, gdje će se predstaviti isto Skyway sa svojim pametnim gradovima, takozvani junitski linearnim gradovima. U indonezijskim projektima. E, ovo je jako važna informacija i za one skeptike i one koji e, traže neke crve u svemu tome. E, uskoro će se detalji indonezijskih projekta dati u javnost. E, potpisan je memorandum sa najstarijim i najvećim univerzitetom gadjam mada koji je treći univerzitet sa kojima su potpisali u Indoneziji, i, odnosno tri fakulteta, tri univerziteta. Skyway surađuje usko sa predstavnicima vlade, sa gradskim vlastima u Indoneziji, a Madinatul Fatila, on je direktor za Skyway Indoneziju. Znamo da je Skyway otvorio sestrinsku firmu u Indoneziji, Indiji i u Kanadi i u Izraelu. u Australiji isto. Ka taj direktor je rekao kada Indonezija uvede Skyway tehnologiju, a to očekujemo naravno ove godine. Indonezija postaje vodeća zemlja u jugoistočnoj Aziji po istraživanju, razvoju i proizvodnji ovakve tehnologije. Evo, tako da oni njima je čast da mogu sa SkyWay-em usko surađivati i znamo da u Indoneziji 10 projekata kreće a evo ovo su bile zadnje vijesti. Nadamo se da će u sljedećim tjednima ćemo znati konkretno dakle o ovim projektima. Mi nastavljamo sa offline prezentacijama. Ako sutra bude sve u redu što se tiče ovoga snijega jer kod nas je baš danas dobro napadalo, ceste su baš zasute trebamo sutra imati u Subotici u 18 sati u hotelu Galerija utorak, a u sredu u isto 18 sati u Beogradu u hotelu Srbija i ja vjerujem da ćemo uspjeti to odraditi, malo ću ranije krenuti i sa Kristijanom ćemo oba dva infosastanaka održati to će biti sve za ovaj mjesec, a predstavit će se uskoro plan i za treći mjesec. U trećem mjesecu planiramo Zagreb, zatim Split, jer u Splitu nismo bili neko vrijeme, i planiramo u Prag 17. i 18. ćemo biti u Pragu, u Češkoj, Tamo ćemo imati jedan regionalni sastanak, dakle bit će i jedan seminar, a posebno će biti za regionalne voditelje i za top eksperte jedan specijalni sastanak gdje ćemo dobiti dosta znanja i o svemu kako voditi dalje sve ove poslove i organizaciju. Malo da nam olakšaju i vjerojatno će biti dosta i novih informacija. Nakon toga, ćemo onda u Splitu Zagrebu, vidjet ćemo Ljubljana i rijeka. Isto malo će biti usko to u trećem mjesecu, ali evo koliko god budemo mogli ćemo odraditi. Sve ovo nije ništa obavezno. Svaki naš odlazak na jedan seminar košta nekoliko stotina eura. Svako to putovanje, jedna turneja košta nekoliko tisuća kuna ili stotina eura. Dakle nitko nas ne obavezuje, ne tjera. Svatko samostalno može raditi, može održavati webinare, svako može pisati u grupi, stavljati komentare. Ja se nadam da smo svi pozitivni ljudi da vjerujemo u Skyway. Nakon ovih svih informacija što tjedno i na dnevnoj razini dobivamo u Skyway Capital, ovi webinari, svako se trudi na svoj način. Nitko od nas nije profesionalac, nije profesionalni govornik, niti se trudimo, niti želimo postati profesionalni govornici. Želimo samo dati informaciju koju mi znamo, prenijeti. tako da... A svatko ko kupi dionice sklapa ugovor sa Skyway Capitalom dakle ne sklapa sa svojim sponzorom svako je sam odgovoran za investiciju koju je uložio ako se desi neka politička promjena u svijetu ne može vaš sponzor biti odgovoran za vašu vašu investirani novac tako dakle, da mislim da je to svakome jasno i zato tako trebamo i razmišljati. Često imamo pitanja o kada će sljedeća faza, kada će 15. faza. Bilo bi neodgovorno reći. Mi smo prenosili informacije, moram to reći od Sergeja Sibirjakova koji je malo prenaglio i govorio je neke stvari koje nije trebao dakle, sada su ga malo utišali, sada se, danas sam slušao njegov webinar, normalizirao i sada i on normalno govori sve kako je. Svaka faza ima 25 milijuna dolara vrijednost dionica i kada se to proda, onda se ide na sljedeću fazu. Po mom mišljenju, ali to je samo moje mišljenje, da bi se prodalo tih 125 milijuna, normalnim tokom, ako ne dođe neki veliki investitor, što su najavili da žele, 15. faza bi trebala biti između 12 i 15 mjeseci. Dakle, otprilike toliko se prodaje, iako su sada već počeli ljudi ljudi dosta ozbiljnije shvaćati, a vjerujem i kada krene gradnja sada Indonezija, Indija, Emirati, ovi linearni gradovi, ako krene ta gradnja, onda će se to i tekako ubrzati, jer imamo ozbiljne investitore sa nekoliko stotina, tisuća, čak i milijuna dolara koji bi investirali, ali žele vidjeti konkretne izgradnje. I ja vjerujem da će se onda to puno puno ovaj ubrzati i nećemo možda trebati čekati godinu godinu i po dana. Pitali su me i za ugovore u, na svakom ugovoru pod menijem moje investicije, moji certifikati vi možete vidjeti vaš ugovor ako ste platili neki paket, ako niste onda pod dokumentima možete pronaći taj ugovor, ali nije na vaše ime. Tek kada otplatite zadnju ratu ili kupite paket u cijelosti, pod mojim certifikatima desno kod onog oblaka možete skinuti ugovor koji ste vi potpisali sa vašim imenom, prezimenom podacima, i tamo možete, mislim da je sedma, osma stranica pronaći da Skyway ne prije tri godine, dakle poslije tri godine, vam, ako niste zadovoljni, vraća vam glavnicu uloženog novca i od 1 do maksimum 4% godišnje dobiti, ne smiju reći kamate, jer nisu kamate, nisu ni banka, nego 4% ekstra na to. Tako da imamo jednu, znači po tim ugovorom, ako netko nije zadovoljan, nakon tri godine može dobiti povrat svoga novca. Tako su nam barem objasnili, tako sam ja razumio. Ja nisam toliko ulazio u te pravne stvari, ja vjerujem u Junickog, upoznao sam ga u Minsku i znam da njegov, njegov cilj i je konkretno da se izgradi ovaj posao, a svi ti brojni ministri i predsjednici država sa kojima on komunicira, siguran sam da ne bi komunicirali sa nekim neozbiljnim. Svako onaj koji je bio u Ekotekno parku oko 5000 ljudi, su svjedočili i nakon toga je jako krenula i prodaja dionica. Mi imamo manje od 10% za prodaju, istina cijene su veće, ali je i konkretni projekt i sada mislim da ljudi sve više i više vjeruju. I i mi svaki mjesec jel, plaćamo, kupujemo svako po svojoj mogućnosti. Ovaj tjedan je bio buran i u Skyway grupi. Uvijek ima neki pojedinaca koji ne žele uložiti svoje vrijeme da dobiju informacije. Pa makar to trebalo možda 10 i 15 minuta. Jer dovoljno je kliknuti pod news u Skyway kapita kad se ulogirate i tamo imate dosta. Toga, e, prevedeno u našoj facebook grupi imate sve dokumente pomaganje kako treba kupiti dionice kako treba platiti ako e, nekome nije jasno pa onda će pitati svoga sponzora ali pitati ne narediti sponzore ti ja zahtijevam da to tako napraviš jer ni mi ne zahtijevamo od vas e, ni od koga da morate kupiti neki paket svako uzima po svojoj volji. Dakle, slobodna je volja. Mi sutra možemo ukinuti webinare, možemo ukinuti Facebook stranicu i niko ništa neće reći. Naravno, nećemo to napraviti jer poštujemo svakog investitora i onoga koji je uložio. Imamo čak i od 15 dolara investitora, ja i njemu pošaljem mailom svaku informaciju i ima i član je, e, Skyway e, e, Facebook grupe i tamo dobije i vidim da dođe nekada i posluša čak i e, ovdje ovaj webinar. Ja znam da smo mi već dosadni. Evo, pokušavamo malo sa Nikicom, sa Kristijanom da podijelimo Ovaj webinar ja sam prošli tjedan imao četiri jako teška dana pa je Kristijan izašao u susret i, i drago mi je jer vidim sada po četu sam pročitao da je održao fantastičan webinar, malo sam ja poslušao i svako na svoj način koliko može doprinosi ovome projektu. Kao što smo i u ovaj tamo u Facebook grupi napisali. Mi, mi odlučujemo, jel? znači imamo još ti neki staj, znam, 120 milijuna dolara, koliko oni namjeravaju prodati dionica, to, to čak i ne mora biti da će biti toliko, jer je rekao Junicki, ako ovi projekti iz Indonezije krenu i, i sakupe dovoljno novaca, u sljedeći godinu dana može reći nećemo 49% nego samo 45% prodati i onda će reći evo imate još mjesec dana, diskont 1 naprema 20, 1 ja naprema 40%. Ko želi još kupiti dionice po tom diskontu, zatvaramo financijski krug, ima negdje na nekom youtube znam da smo to slušali, ili je to bilo na seminaru, više se ne sjećam, uglavnom to je baš iz njegovih usta poteklo, dakle, e, sasvim je lako, on je upozorio da je moguće da se zatvori i prije 15. faze. Tako da je sve relativno, nitko danas ne može reći kada će biti točan datum 15. faze, kada će se izaći van na burzu, ja vjerujem da će to biti prije 2030 da vidim komentare. Nadamo se da će to biti sljedeće godine, jel? U svakom slučaju, jako je, jako je najvažnije od svega da je projekat stvaran i da ljudi imaju namjeru i da su već došli do te faze da da je jednostavno napravljeno puno toga. Danas sam slušao webinar od Sergeja i Alexa, Alekseja Suhodeva, gdje Aleks priča o Hyperloopu, koga često ljudi meni pošalju i tako, i danas isto jel sam dobio, ali to je, to je u tolikoj ranoj fazi, toliko, to, Testova još isprobavanja mora proći, da bi uopće krenuli u pregovore i u realizaciju sigurno treba 5 do 7 godina ako bude sve u redu. A znamo da je tamo najmanja greška pošto se radi o vakumskim cijevima. E, kobna jer odnosi sve živote. Znači, pri brzini od 1000 km na sat u vakumu najmanja iskra ili nešto se dogodi, ljudi ostanu bez zraka, jednostavno kod da ste ih bacili van u svemir. Ja ne znam da li bi imao toliko hrabrosti da se provozam sa takvim, ako to bude i već radilo par godina, jer to stvarno nije sigurno. A vidimo da Skyway dobiva iz dana u dan sve više sve više Priznanja, ugovaraju se ti memorandumi sa raznim fakultetima. Evo sada je Rusija jel, pozvala Junickog u Kremlje da se predstavi Skyway projekt. Ako, ako tu uđemo na rusko tržište i dobijemo tako neki veliki projekt, to su po 50-100 milijardi dolara dionice. I to, to je stvarno nešto fenomenalno. Baborin je često znao reći, drugi čovjek kompanije, da je više ljudstva mogli bi svakako puno više. Ovi 30, odnosno točnije 31 projekt koliko je u planu da pokrene ove godine, pa neka to bude i 15, neka bude 10, osjetit ćemo svi to na svojoj koži, vidjet ćemo, dobit ćemo još jednu dodatnu sigurnost da će se to graditi ako e, naše dionice budu na burzi i ako ti projekti sve više e, krenu, sve, sve će se to umnožavati, onda možemo očekivati samo raz dionica. Da li će to biti 1, 2, 5, 20 dolara, to je teško danas reći, ali ja vjerujem da će, da će to ići gore, kao što su i slične kompanije, koje su iz ničega nastale, pa sada imaju 150 200 dolara. Evo, gdje sam vidio neku, jel Amazon ili koja 1000 dolara vrijednosti jedna dionica. Dakle, e, svašta se može dogoditi. Pa neka bude 5 10 dolara, ja mislim da se nitko od nas neće žaliti. E, ja dok sam radio Amway, e, znate da sam 25 godina u mrežnom marketingu, 15 godina sam radio za najveću kompaniju, MLM kompaniju u svijetu, i najstariju, skoro najstariju, i tamo je u predavanjima, tamo nismo još održavali webinare, uvijek sam govorio, treba imati male, treba imati srednje ciljeve, treba imati velike ciljeve. I onda sam uvijek znao reći, oni suradnici koji su tada radili sa mnom će se možda i sjetiti iako je prošlo mnogo godina nikada nećete postići ciljeve na svo, u, e, točno u tom datumu koje koji ste zacrtali ili će doći mjesec dva ranije ili će kasniti dva tri ili šest mjeseci ali ako čvrsto vjerujete u svoje ciljeve i radite i napravite plan i ostvarite određeni posao koji, za, koji je, zahtjeva da se to, to postigne, onda će taj cilj doći. I najljepše mi je bilo kada su moji partneri kupili auto ili stan ili nešto ili otišli na putovanje i onda su došli iz salona, su došli kod mene i pokazali mi novi Ford koji je bio, znači novi auto nije otišao u kući nego je došao kod mene da mi pokaže evo to smo kupili iz MV-a, ili Peugeot ili, ili Hyundai ili tako dalje. Je. Dakle, to je, to je jedna radost kada možete pomoći svojim suradnicima da se to ostvari. I ja vjerujem i ova organizacija, moram vam reći i to, Bez neke e, skromnosti. E, ova organizacija koju mi radimo sad nas je 4200 u našoj regiji. Ja sam siguran da radimo najkvalitetnije od svih drugih organizacija. Nitko nema toliko offline seminara. E, sada ćemo početi evo već u Zagrebu e, smo počeli edukaciju. E, imat ćemo ovaj jedan link za edukaciju suradnika, dakle posebno ko želi raditi aktivno, onda webinari se održavaju, evo ne otkazujemo webinare, mislim da smo jednom otkazali kad je moja supruga sat vremena prije webinara slomila nogu, pa sam je morao odvesti u bolnicu i uvijek to održavamo, o informaciji pa dođu neki mađari u našu facebook grupu i ne mogu se načuditi koliko svega ima pomoći mađari se trude još oni su tu negdje slovaci česi ali ovo ostalo to je, to je rad preko skajpa i nekoliko informacija tu nitko ništa ne zna raditi da rusi ne znaju ruski na stranici ne bi znali ništa odraditi evo Mjesec dana se prevodi na hrvatski jezik, naša web stranica, vjerujemo da će to uskoro i implementirati, možda još jedno dva mjeseca. Bilo bi lijepo kad bi to bilo prije ovoga Ekofesta u Zagrebu. Da, javljaju se MVJaneri, naši stari, oni znaju o čemu pričam jer 15 godina smo radili od ujutro od 5 do 1 iza ponoći smo bili dostupni bili smo mladi ludi putovali po 70.000 km ja sam ove godine sa golfom starim 25 godina u uh, svaki tjedan neki servis održavanje prešao preko 40.000 km. <tio> to mene niko nije natjerao, niti me je molio. Kad sam rekao to i Neti Anđane, uh, ona jednostavno nije, ne može vjerovat da, da se to tako radi. Ali evo, mi putujemo, vozimo se i odradimo i stignemo i do Beća i, i ovaj, Beograda, Splita, Ljubljane. Uh, nije ovaj nikakav, nikakav problem, jel? Tako da, hoću reći da se svako trudi na svoj način i volimo dati informaciju, volimo pomoći, radujemo se tuđem uspjehu, ja znam da ima ljudi koji jednostavno pozitivnost ne mogu podnijeti, vidi se to po njihovim objavama na Facebook stranici, jer samo negativno ovdje propalo, tamo katastrofa, tu potres, tam se struši avion, pa već možete vidjeti kakva je ta osoba. Ako vidite lijepe stvari, pozitivne, neka pozitivna rečenica, pa normalno da čovjek pozitivno razmišlja. Koliko mi to god htjeli sakriti ili, ili pokazati, uvijek, uvijek će nas ljudi prepoznati i po objavama, i na Facebooku, i ovako, kada razgovaramo sa ljudima. Da, to je pravo, Vesna, ako je prava kompanija, onda nije teško. Ja sam 15 godina radio sa pravom kompanijom. Posle toga su došla neka vremena kada nije baš najsjajnije išlo i jednostavno i čovjeku i dosadi. A onda smo pokušavali sa drugim kompanijama i sad sam siguran da sam evo još malo pa dvije godine u još pravoj da tako negramatički kažem boljoj kompaniji koja isplaćuje u minutu kada vi dovedete investitora i on uplati i vama bonus jedne za dvije, tri minute na račun i vi raspolažete sa tim bonusom. Dakle, ne čekate tjedan, mjesec, šest mjeseci, ne čekate obećanja, kao što znamo koliko je internet poslova koji su krene i onda utihnu i onda obećanja šest mjeseci ljudi zaborave i onda nema ništa od toga. Vi znate da ne ulazimo u take poslove, tu i tamo neka investicija, kriptovaluta, to je u redu, svako može staviti svoje novce gdje želi. Svako osim Skyway-a neka radi još jedan, dva, tri poslova koje želi. Ali tamo gdje najviše vremena i energije uloži, tamo će mu najbolje i ići. Vi znate da sam ja ovdje 100% u skyway -u i samo o tome razmišljam i jedino tu i gradim mrežu. Koliko ćemo raditi, da li još dvije, da li pet godina, to ćemo vidjeti. Uglavnom uvijek ćemo se družiti. Svugdje gdje odem lijepo nas dočekaju svako na svoj način, da li je to u Beću, sutra u Budimpešti, Beogradu, svugdje su krasni ljudi, svi oni koji nas prihvaćaju i koji vjeruju, mi ćemo raditi i pomoći. A za one koji su negativni, koji ne žele, pa možemo i njima ponuditi da im otkupimo dionice i da se maknu od nas, neka idu dalje, neka ulažu tamo gdje imaju obećanje za 7 dana 100% dobiti i da će izvući van. Dobijamo svaki dan takve poslove, mogućnosti, i znamo da to neće, neće biti, da to nije ok. A u Skyway-u imamo projekte koji će koristiti svi ljudi u svijetu. Dakle, ovo nije samo nek jedan dio. Evo samo u onome, onome projektu u Indiji, gdje će milioni pol ljudi dnevno kupovati kartu normalno da će ići blockchain tehnologijom i ići će sa tom znači, aplikacijom na mobitelu ili tim ENDS uređajem dakle da, da to ide jako jako brzo i normalno da junitski razmišljao, neće sada uvoditi kupovinu karata na automatima i tako, jel? Nego da bude najbrže i najmodernije. To je ono što se meni sviđa u Skywayu, što se ide uvijek na moderan način. E, ima neki stvari gdje su uveli i uvode potpune novosti, ali kad pogledamo, opet jedan kotač koji ima elektromotor, to nije najveća novost. To je već osmišljeno u, u, u ovim e, svemirskim programima, u, u onim roverima koje su slali na mjesec, e, ako su slali, reći, reći će neko, jel? E, nema veze, ima svako ovaj, pravo na svoje razmišljanje da li je zemlja okrugla ili ravna, e, nema veze, ali je bitno da je napravljen elektromotor e, u kotaču, koji to pokreće za, da troši malo energije. I on je to iskoristio, stavio tu ideju. Zašto je stavio na drugu razinu? Pa da riješi problem prometni gužvi, jer je nemoguće danas u svim gradovima, da li u New Yorku ili, ili u Frankfurtu, ili je to uh, u Indoneziji, Indiji, problem nije bio rješiv do sada. A sa Skywayem i tako Skyway nastupa u gradovima, potrudi se da da informaciju i kada gradske vlasti dobiju tu informaciju, onda potraže Skyway i da recite nam kako mi možemo riješiti taj problem. I onda dođe iza slanstva Skywaya i ponudi rješenje koje je 5, 10, pa čak i 50 puta jeftinije od nekih skupih Dješenja. Ako ćemo sad opet uspoređivati one magnetne brze vlakove ili, ili Hyperloop koji još u biti ne postoji, koji koštaju od 50 do 125 milijuna dolara po kilometru, evo imat ćemo cijenik u četvrtom mjesecu, su rekli, od 1 do 2,5 milijuna dolara po kilometru. I to je fantastična cijena i zato je Skyway toliko nevjerojatan što može ponuditi takvu jeftinu cijenu izgradnje i održavanje, normalno bez fosilnih goriva, dakle električnom energijom, po mogućnosti da to bude još i E, energija iz vjetra energija iz sunca dakle obnovljiva vrsta energije i, i na to će se raditi pa vidite da već sada i konkurencija u Berlinu će biti pet kompanija koje će nuditi neka nova rješenja e, prošle godine je predprošle godine 2016. kad sam posjetio taj inotransajem u Berlinu onda je Hyperloop donio jedan veliki e, TV e, jedan televizor i jedan laptop. Oni su to pokazali, a mi smo Unibike, Unibus eh, pokazali uživo i jedan jednu još simulaciju. A sada će biti puno više od toga. Jer svake dvije godine eh, se održava taj Inotrans i normalno da kompanije napreduju eh, svaka na svoj način. A mi smo došli do toga da prošla godina je bila takva da je bila rješavanje dozvola, izgradnja, otvaranje ekoparka službeno, dobivanja certifikata, dobivanja patenata, registracija patenata u određenim zemljama u Bjelorusiji, Kini, Australiji, Indiji, onda Japanu. I ako neko i proizvede tako vozilo, on neće smijeti u toj zemlji gdje je patent zaštićen, prodati, dakle koristiti. Zbog toga se išlo na zaštitu patenata. Kad pogledamo sva ta današnja tehnologija koja se nudi, prvo je skupa za izgradnju, zatim za održavanje, Većina njih zagađuje, rijetko koji je, ima električni pogon, jevo, a nitko nema riješen problem prometa osim metroa. Metro je fantastično, ide ispod zemlje i, i on je relativno skup, 8 eura je recimo karta za čitav dan u metro u Beću. Uban, oni to zovu, a sad recimo Ekaterinburg projekt bit će 30 centi, pa sad vi usporedite jedan, odnosno tri kune, pa da, to je tu neki 30 euro centi, i usporedite cijenu, a vozite se vani kao da letite i vidite okolinu, puno ljepše, ugodnije nego u jednom metrovu onako e, zatvorenom i jedva čekate da izađete van 15-20 metara ispod zemlje. Jel? Dakle, nije isto, ali što se tiče prometa je sasvim, sasvim u redu. E, cijena se ne može usporediti jer je 100 puta metro skuplji od skyway kad pogledamo Skyway danas izgleda još uvijek futuristički, još uvijek izgleda nevjerojatno, još misle ljudi kako je to moguće da će moći 150 km na sat ići. Pa ja vam kažem da je moguće jer smo vidjeli u život u eko parku, a ja vjerujem ove godine ćemo vidjeti i dionice kada budu izgrađene. Gospodin Junicki je čovjek koji je sve to pokrenuo, 40 godina njegovog rada, toliko puno znanstvenih radova, patenata i on jednostavno izlači džokere iz rukava Uh, svaki ne, nekoliko vre, mjeseci uh, predstavi nešto evo kao što je sada u jednom videu prije neki 2-3 mjeseca nešto prije nove godine predstavio novu tehnologiju uh, vis, uh, kablova koje su sedam puta čvršće, uh, jeftinije i lakše od uh, čelika i zbog toga e, razmak između stupova može ići na nevjerojatni 7 km. E, u Europi nemate ni jednu kompaniju koja može dati 1 km, znači 1000 metara razdaljine između stupa jednostavno e, ne ne postoji e, kompanija jer u mađarskoj u Vespremu su tražili više od dvije godine i nisu našli dok je naš sponsor Laslo Sivoš čuo za to, nazvo je Baburina i baburini je rekao mi to možemo riješiti i to je već napravljena i ponuda i sve. Sad je samo na gradskim vlastima da, da se to prihvati. Kad pogledamo... Ovdje su brojna testiranja koja su junitski sa svojim ekipom, već od 2001. godine u okolici Moskve, San Petersburga u zračnim tunelima, ima i, i, i o tamo isto nešto slika, u starijim katalozima se to može vidjeti. Oni su to već testirali, i je da je to bio jedan staromodni kamion i sve, ali nije to bio cilj, nego da se testira ta staza i kako će ona funkcionirati. Naravno danas ta vozila već izgledaju, opet ću reći, futuristički, lijepo. Oni koji su se vozili rekli su da kao da lebde, da je ugodno, znači nema mučnine, nema, nema tako nekih stvari koje bi smetale ljudima. I e, to, je, to je jako važno, jer su došli već e, do te faze, da e, sad samo more, mogu ići i dalje. I meni je jako obradovala ta vijest, e, da će sada predstaviti konkretno, jer ljudi traže, normalno e, svi mi želimo vidjeti e, prvi Ašov, e, prvu lopatu, prve bagere e, van e, ekoteknoparka, a... Evo, oni jadni ljudi koji su 2014. investirali, oni nisu vidjeli četiri godine, ajde, dvije godine ništa, a tek nakon dvije godine su vidjeli ekopark, pa su otišli tamo kad su još bili šatori, kad su počeli temelje stavljati, pa su se radovali tome. Jel? Mi smo prošle godine vidjeli prava vozila u pravoj veličini kako se voze. Jel? ta tehnologija šina isto dakle kako će preko tih cijevi ići dakle i električna energija za pogon bit će povezani sa širokopojasnim internetom dakle optički kabeli unutri i to, to recimo ne postoji takva tehnologija danas ni u jednom vozilu potrošnje energije zahvaljujući tim specijalnim kotačima koji izuzetno malo energije troše. Kad pogledate 3,5 decilitara goriva na 100 km ekvivalent toliko struje će trošiti. To je nevjerojatno. Taj 3,5 litra, ja uvijek znam reći, bi bilo, bilo, jako, jako, jako dobro. Koeficijent otpora zraka sveli se su na minimum, baš zato što je na povišenom, dakle nije na zemlji, nema onaj vrtlog zraka što koči iza, dakle i to je to isto trajalo, ne znam koliko, 3-4 godine su testirali u San Petersburgu, u tim tunelima, na koji način. I to je trebalo isto i tamo napraviti, podići, izgraditi, jer uvijek se testira dolje na podlozi, gdje je vrtlog zraka naravno uvijek ovaj najveći i jako koči, Obnovljivi izvori e, brojna tehnička dostignuća. E, ova slika isto nam pokazuje kako do 25 metara visine e, veliki valovi dakle ne smetaju i i juni juni e, speed sa tisuću ljudi može putovati nesmetano dok na tlu i najmanja količina vode e, kiše poplave jel mogu zasmetati. Brojna rješenja gdje vi uvijek možete na istoj razini ići. Dakle ako je brdovito, u dolini ćete staviti odnosno će oni staviti većete veće nosače na planini niže i na taj način izravnati, iako su ova vozila prilagođena da od 20 do 30% uspona savladavaju. Moderne male stanice gdje će se svi moći bez problema e, ukrcati, stanice će biti raspodijeljene po važnim mjestima u gradu, točno onako kako gradske vlasti e, naruče, tamo će se napraviti, ne treba neka velika izgradnja, dakle, sama gradilišta će biti jednostavna, laka kasnije tako i za održavanje svih vrsta teretni program. Izgradnja se može raditi u na bilo kojim područjima, da li je to Urugvaj, podnožje neke planine ili neka visoravan ili ili visoka planina u ne znam, u ne, e, Tamo u Sjevernoj Indiji, Indonezija koja je otočna zemlja, ja znamo da, da je to njima najbolje moguće rješenje. <gled> I ono što je važno, e, očuvanje prirode. Ja vjerujem da svaka kompanija danas koja ulaže u čistu ekologiju, e, e, obnovljive izvore da će jako dugo živjeti. <gled> Pa onda rješenje Luka, kod tih ciljanih projekata u Emiratima i navodno dva u Indiji, to još ne znamo, nemamo potvrdu, tamo isto imaju dakle jeftina rješenja. Evo, to je u Berlinu, dakle Unibike i Unibus, to smo svi već vidjeli, i ove godine će biti u Berlinu sajam u, jedan, u devetom mjesecu. Ponovo, ja se radujem da ću opet ići tamo da to vidimo. I evo sajmovi, Australija, sada ja mislim da je ovo i u Indonezija, pogotovo u Dubaju, u Emiratima, će biti jako važan sajam da se kompanija predstavi. Sama izgradnja ekotehnoparka. Vi imate eh, jedan dokument u back office -u gdje možete eh, skinuti u PDF-u vidjeti koliko je za Eko tehno park planirano, koliko je utrošeno sredstava, jer eh, sredstva koja mi plaćamo upravo idu na izgradnju tog Eko Parka i na ove sajmove i za održavanje cjelokupnog sistema taman dok kompanija nestane na svoje noge. Ako ove godine krene izgradnja 30 projekata, sljedeće godine to bude opet 30 ili 50 Mislim da kompanija će imati već toliko novaca kao što je i maslu sada neki dan u svojoj, svojoj prezentaciji, neki ste gledali, već tamo kalkuliraju kolika će biti dividenda. Dividenda nema veze sa izlaskom na burzu, a ja vjerujem da oni koji bi danas najradije prodali svoje dionice kad budu dobili prvu dividendu da će promijeniti svoje mišljenje, jer zašto prodati nešto što vam donosi svake godine profit, pa makar koliko ona bila. Da li bila dovoljna za život? za jednu obitelj ili će to biti dovoljno da lijepo kvalitetno živimo to, to još sad ne možemo znati ali svake godine bi ta dividenda trebala biti veća nas investitora malih investitora ima sada koji su investirali od 15 do ne znam 150 tisuća dolara ima oko 70 tisuća možda nešto malo više i taj broj se povećava iz dana u dan, svaki dan se registriraju novi ljudi i kažem kada budu vidjeli i izgradnje, onda će, onda će, se sve veći broj i većih investitora priključiti i mislim da će se puno brže prodati nego što je sada i to i planirano. Pa Skyway će isplaćivati dividendu, po meni nisu oni rekli nikada da će stati, dakle koliko god firma bude radila, širila se, imala, imala zaradu, oni će isplaćivati dividende. Mi imamo dva holdinga, holding 1 i holding 2, i vi dobijate nekad certifikat iz jednog, nekad iz drugog, ali 133 milijardi je kompanija, će se izlaziti van na burzu, a od toga 49%. Dakle, oba dva holdinga zajedno imaju 133 milijarde, to smo ovaj već, mislim, i napisali, ali to će nam Vladimir Maslov, on je ekspert u tome, u Zagrebu to je njegova tema i on to na svakom seminaru objasni. A ima na YouTube videu ako netko razumije ruski ili to su i brojke, tako da može, može se vidjeti. Kako on to objašnjava i koliko dionica i svega toga ima. Eto malo slika iz Eko tehnoparka, iz ciljanih projekata, to smo već toliko puta rekli, kada budu počeli graditi. Pametni gradovi, ako tu u Indiji dobijemo desetak, takvih gradova, mislim da će to biti premija za Skyway, jer to su izuzetno veliki projekti, samo Indija 90 takih pametnih gradova to je sa njihove web stranice od vlade Indije žele izgraditi i pola milijarde ljudi želi staviti 4,5 milijona kilometara autocesta želi izgraditi to su linearni gradovi očekujemo sada u Dubaju isto da krene izgradnja. Iz Evo tu je još Junicki po prvom planu radio projekte od 500 do 2000 metara između tih zgrada i Skyway ima jedino rješenje povezivanje zgrada i rješenje sa povezivanjem sa kopnom ako se te zgrade rade na otocima. Jel? znamo da je Dubaj po tome poznat da voli izgrađivati te umjetne otoke iz razloga što jednostavno nema dovoljno kopna i onda žele na taj način jel, proširiti svoje evo to je projekt između Abu Dabija i Dubaja nemamo pojedinosti o tome svaku informaciju koju dobijemo, prenesemo, naravno da jedva čekamo dati, ništa ne zadržavamo za sebe, dakle nema nekih tajnih informacija, a normalno kompanija ima svoje poslovne, to, to neće nikome reći, pa čak ni top ekspertima, ni regionalnim voditeljima, jer znaju ako jednu informaciju kažu, to je u roku sat vremena dostupno svima na svijetu, jer danas je internetska brzina, naj, najveća brzina kojom se dostavljaju informacije i svaka objava se gleda, svako to gleda već i na mobitelu ne mora biti kod kuće da prati jel? ovo će biti zanimljiv projekt od aerodroma Kangra do dalai Lame 30 miliona dolara, 42 unibusa su za tamo pripremljena i čim se plati taj projekt ići će se u kompletnu izgradnju. Prilikom potpisivanja ugovora sa Skywayem uplaćuje se 15% za potrebe projektiranja, vizualizacije i nekih geodetskih radova, a da bi krenilo u izgradnju, dakle krenilo u izgradnju, naručitelj mora 100% iskeširati, iz, odnosno platiti na skyve račun. To je eura direktno sa Sergej Sibirjakom sam razgovarao, on je to tako objasnio. Dakle, prenosim njegove riječi. Sad u trećem mjesecu se ide delegacija u Brazil. Tamo će se isto dogovarati o ciljanim projektima. Znamo da je Brazil isto jedna ogromna zemlja, ne znam koliko miliona ljudi živi tamo. U Uruguaju su već navodno i potpisali neke ugovore. Filipini, Slovačka, Mađarska, Poljska, Estonija, Talin će se graditi, evo to će biti, ja mislim, Talin, Poljska, Slovačka, prve europske zemlje, pa onda Njemačka, a Italija i Švicarska to, tu isto se pregovaraju dakle, sa novim ciljanim projektima. <hlaski> možemo malo proći pakete ima tu jedno pitanje zbog čega se Sky Capital broji broj transakcija razliku i prilikom završetka uplate paketa i transfer certifikacije. kada se pa zato što je Skyway Capital brokerska kuća i kada se prebace dionice u holding vi možete dobiti ili holding 1 ili holding 2 i na taj način Skyway Capital kupuje te dionice od matične kompanije i onda predaje, dakle, zato moramo svi biti verificirani, predaje naše podatke holdingu i nakon određenog vremena vam se taj certifikat od kapitala poništava i on više ne vrijedi, nego vrijedi onaj certifikat od holdinga. Da li ga vi naručili za 10 dolara košta izrada i slanje na vašu adresu, to je do prošle godine bilo 20 dolara, sad su to smanjili. Vi ga ne morate naručiti jer vi imate evidenciju tamo i moći ćete te dionice prodati i bez toga. Dakle, fizički taj certifikat nije ništa važniji nego u pdf odnosno e, elektronički certifikat. Jel? E, mi se sada nalazimo negdje pred kraj desete faze i e, vidjet ćemo sada u trećem mjesecu su neka nagađanja da li ćemo ići u 11. fazu. E, Biće objavljeno je barem 15 dana ranije, tako da će svako moći kupiti još dionice na e, u svom back office -u. Jedino što ja uvijek znam reći, od danas sam imao takav slučaj, u Osijeku e, čovjek hoće svojeg čeri kupiti, koja je maloljetna, dakle tu računajte na e, verifikaciju. I vama možda treba, idealno je, bude isti dan verifikacija, ali je normalno 2 do 5 dana. Pogotovo ako krenu gužve, računajte na to i verifikacija za maloljetno dijete isto može potrajati koji dan. A ako dijete nije verificirano, na njega ne možete kupiti znači, paket. Vi možete kupiti, ne možete uplatiti, ali može neko drugi uplatiti umjesto vas pa vam prebaci. Ali za maloljetno dijete ne postoji mogućnost iako smo mi u zadnjoj fazi zadnji dan pisali u support izašli su nam u susret, stvarno su oni partneri i verificirali su jedno dijete isti dan nakon 2-3 sata tako da smo mogli kupiti. Ali ako imate takve planove onda bolje napravite verifikaciju na vrijeme. Danas sutra, bez obzira kupili ili ne. Djetetova osobna iskaznica putovnica pasoš ili rodni list je moguće da se verificira. U prvoj fazi je bilo diskont od 250 do 1500, baš smo sada gledali. Dakle, za najveći paket su davali 1500, a za najmanje 250. Sada je između 75 i 175. To znači, ako kupite jedan InnoTrans paket, E, za 1000 dolara e, dobijete 90 e, dionica po jednom dolaru, dakle diskont je 90. Znači 90 tisuća dionica imate. Ako drugi puta kupite, onda je 120 tisuća, a treći puta 160 tisuća. E, četvrti, peti, šesti put je isto 160 tisuća. Ako pitate u četu, e, neke službenice nisu toliko upućene, reći će onda kreće ispočetka. Ali to je kriva informacija jer smo isprobali. Jedino ne znamo što se događa ako od e, paketa prođe više od 30 dana, navodno onda kreće ponovo iz početka, ali evo, e, možda netko od vas je imao takav slučaj, Baš su me danas pitali i evo nisam znao točan odgovor. Ja pretpostavljam da je i četvrti put 160000 iako je prošlo 30 dana, ali ne mogu garantirati, moguće da krene ponovo. Jer piše tu da nakon 30 dana od zadnje kupovine onda kreće ispočetka. Ali u praksi bude nekada drugačije. Business Start paket, 48.000 dionica, košta 2 mjeseca po 300 dolara. Ako platite oba dva isti mjesec, dobijete 9.000 gratis, 57.000 dionica. E, najveće pakete možete kupovati od 5, 10, 25 i od 50.000 dolara. To su jednokratni paketi koje jednom platite i imate certifikat i ugovor. Evo to su dječji paketi. Dakle, traži verifikaciju. Ako vam je dijete verificirano, onda možete pristupiti kupovinu tih paketa. <kuh> je li će se dividenda isplaćivati? Da, odgovor je da. To su potvrdili više puta. Dakle, dividenda nema veze sa izlaskom na burzu ako kompanija bude u plucu. Junitski je rekao 2.7. prošle godine da 20% neto dobiti će uvijek biti isplaćeno u dividendu i to dok se obradi iz računa vjerojatno će biti četvrti peti mjesec za prošlu godinu jednokratno se isplaćuje godišnje. 65 dolara mjesečno 9 mjeseci 58.500 dionica ili 150 dolara mjesečno, 9 mjeseci 162 tisuća dionica. Možete kupiti i više komada na dijete, vi raspolažete sa dionicama dok dijete ne postane punoljetno, onda ima zahtjev, zatražite da se prepiše na vaše dijete. Onda imamo još pakete 500 dolara mjesečno, 1000, 2500 i 5000 mjesečno. Ako vam je to puno, kompanija je izradila 25 dolara mjesečno, 50, 100 i 200 dolara mjesečno. Ovaj najmanji paket je 250 dolara, 18.750. Sljedeći je 400 dolara, 32.000, 1000 dolara je 95.000. Ako ćete Innotrans paket uzimati, tamo dobijete za jedan 90.000, a ovdje 95. Pa razmislite koje vam više odgovara. Nisam rekao za paket, Dobit ćete jednu diplomu i jedan novčić jubilarni novčić kojega sada dijelimo za sve one koji su do nove godine kupili. A za ove koji sada kupuju će dobiti na seminaru u Zagrebu. Još imamo i stavljice od 15 30 60 do 150.000 dolara. Dakle, to su paketi koje možemo kupiti iz tablice. Evo, još ćemo prijeći polako u 2-3 minute kompenzacijski plan, koji nije obavezan. Svako onaj koji se uključi postaje klijent. Ako klikne na partnerski ugovor, prihvaća da dobiva bonus i otvara mu se kompletan back office, tada može nekoga i uključiti i dobiti proviziju ako to želi. Ako uključite u prvoj liniji neke ljude kao partneri, imate 15% u drugoj 4, trećoj 2 i u četvrtoj liniji 1%. Ako uplatite 100 dolara, imate dva investitora u direktnoj liniji. Da da ste konzultant, imate 15, 5, 3, 2 i 1% do pete dubine. Ako ste uplatili 200 dolara, našli ste 3 osobe po 200 i vaša investicija ukupno sa svim prvim linijama i vaša osobna prijeđe 2000, tada ste lider, dobijate 15%, 7, 5, 3, 2 i 1% do 6 dubine na sve osobe koje imate u vašoj organizaciji. Dobit ćete jednu diplomu koju možete isprintati sa vaše web stranice, dobit ćete jedan pozdravni mail od Skyway Capitala, ako se vidimo na nekom od info sastanaka ili seminara, dobit ćete i od nas jednu diplomu i dobit ćete jedan šampanjac. To je naša dobra volja i mi se radujemo svakom novom lideru. Master postajete ako ste investirali 100 dolara, imate tri direktna lidera i 5000 vaša direktna i vaša osobna investicija, tada imate 15, 75, 4, 3, 1 i do 9. dubine 0,5%. Ekspert, 5000 dolara vlastite investicije, 3 mastera, dva treba biti direktna, a jedna će biti, može biti i iz dubine. 10.000 treba biti prva linija i vaša investicija i to je onda 16, 7, 5, 4, 3, do 20. dubine imate proviziju. Evo dobro pitanje, koliko ću dobiti dividende ako imamo 100.000 dionica po 1 dolar? Ne znamo na to odgovor. Koliko firma bude imala dobiti, ona će izračunati i isplatit će. To sad u ovom trenutku niko ne može znati koliko će biti sljedeće godine 2019. 2020. Ja vjerujem da će se to postepeno povećavati. Na one koje su potpuno otplaćene za mileta. Dakle, samo ono koje je potpuno otplaćeno. Naravno tu još uvijek ima one koje plaćamo na rate, jer tek kada se zatvori, dakle, isplati zadnja rata, onda se kreira certifikat i onda dobijemo broj certifikata. U svakom ličnom kabinetu, da, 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 SkyW Capital će biti i dalje funkcionalan, bez obzira što budemo prodali osnivačke dionice. Da mi Nast Evo, da li se sada čujemo? Da li me neko čuje? Evo, vratilo se. Ja sam samo sada na tren isključio i uključio i odmah se vratilo. Jel? E, uglavnom, e, e, tako da Skyway Capital namjerava i dalje širiti mrežu ljudi, jer sa ovih 70 i nešto tisuća e, ljudi smo mi već sada u 90% što se tiče osnivačkog kapitala će se prodati. I zadnji nivo je top ekspert, 19 top eksperata ima, evo sad je u Belgiji nastao, jedan novi, treći u Belgiji, u maloj zemlji. Top ekspert ima tri eksperta i 10.000 vlastite investicije, a ukupno prva, sa prvom linijom 30.000. 1%, top eksperti dobiju još ekstra od mjesečnog prometa koje se kreće između 5 i 10 milijuna dolara ovog trenutka. To je inače poslovna tajna, ali ja to volim reći jer mislim da trebate znati koliki je promet pa se onda može i kalkulirati. Ono što već partnerski status dobiva i top ekspert isto, znači 5 direktnih prodanih paketa u prvoj liniji dobijate osim ti 15 još 1%, dakle 16%. Sa 10 tokom mjeseca, ovo se jedino gleda kalendarski, Znači od 1. do 31. dobijate još 2%, a preko 20 paketa dobijate ukupno 18% na sve direktne. Pa čak i na one koje ste od prvog dana imali, od prvog u mjesecu, Kompanija vam unatrag plati taj postotak. Upravo sam danas bio sa čovjekom koji je imao 7 paketa i uplatu u prvoj liniji od 400 dolara i nikako nije mogao do... nadoći zašto nije dobio 15% nego dobio još više. Pa upravo zato što je e, dobio još e, 1% i onda je to e, bio jedan ekstra bonus. <kluh> Još je važno ovdje reći, od 30 dolara na bonus računu već možete raditi isplatu na ADV cash koji je bez provizije. Nadamo se da će ADV cash uskoro imati novu karticu. Na Payer i neko vrijeme je bilo sa Visa i Masterom, ali sad svi imaju svi procesori, tako i Skyway. <kuh> Tako da trenutno na vizu i master ne ide, ali će ići sada uskoro je su potpisali ugovor sa RBK Money. To je najveći ruski procesor i imat ćemo master karticu sa Skyway logom koji ćemo mi moći naručiti i koji ćemo moći koristiti za uplatu i za isplatu. Dakle, uplatu na Skyway i isplatu bonusa na, tu, na taj procesor, odnosno tu karticu. Isto će biti kao ADB cash, ne znam koji ti procesori, Paylution i tako dalje, koji će se moći isto tako povezati i koristiti. Evo da vidimo, samo, mile, dakle, ako se kaže da je 60 milijardi prodanih akcija, dionica, da li se misli samo na one potpuno otplaćene? Da, da, na to se misli. A one koje su u procesu plaćanja rata, što 90% nas plaća, one, one se još nisu otplaćene. Dakle, stvarno od onoga što se pokazuje uvijek je više prodano jer svako od nas plaća do 9-10 mjeseci, jel? Svi imamo neke pakete. Jel ima još neko pitanje? Evo, pitanja možete postavljati i uvijek poslije tih info sastanaka gdje održavamo, zatim i u Facebook grupi, normalno, i dobit ćete uvijek odgovore, sve ono što znamo ćemo napisati. Koliko ću dobiti dividende ako imam 100.000 dionica po 1 dolar? <laughs> to sam rekao, možda se nije čulo. Jel? ne možemo to znati unaprijed dakle, kompanija kada zatvori godinu napravi će izračun stvarno je teško reći neki kažu od 1 do 4% na stvarnu vrijednost junitski je rekao u Minsku 20% od neto dobiti kompanije isplaćuje se van u dividendu i to će biti tamo možda oko petog mjeseca svake godine zato ja kažem, ako budete imali par stotina tisuća dionica, vi možete prodati jedan dio, ali veći dio po meni treba ostaviti za dividendu, jer pogotovo ako dionice budu išli gore, rasle, kako se novi ciljani projekti budu ugovarali, pa kuđe Rusija, pa Brazil, Južna Amerika, kompletna, može biti svašta. Evo jedno za kraj, na primjer, koje je dobit kompanije 100 milijardi dolara i 20% ide na svi investitori ili na ova dva holdinga. Pa ukupno ide, ja mislim, na tih 133 milijarde dionica. Da, to mi sad možemo nagađati. Oni koji me znaju, znaju da ja ne volim kalkulirati i nagađati ja volim odraditi sve i onda koliko bude, sigurno ako više radimo i više kupimo dionica, onda ćemo imati i više. Jel? Trebate si napraviti plan da si imate makar milijun dionica, još imamo oko godinu dana relativno i da si kupite. Znači, ili sa vlastitom investicijom, ili sa aktivnim radom od bonusa, dobit ćete, bonus paketi su uvijek malo i ve, sa većim diskontom, pa i kad bude ja, naprimjer, 40-50 isplatit će se uzimati, jel? Gdje će se vidjeti dividenda? Pa da, to će uh, biti, uh, Skyway Capital će, biti i u vlastitom kabinetu će biti, da. E, I dividenda, imat ćemo posebno i web stranicu, ali to će isto biti u back office-u za ovaj, kojine. Ja. E, za 2017. Ne, nećemo dobiti dividendu, zato što firma nije još poslovala sa plusom ali u 2019. je moguće da, budemo, da dobijemo dividendu. Nešto je Maslov govorio o tome i računao baš na ovome i zadnjem. Ja, malo mi je teško razumjeti ruski na, na, webinaru, ali nešto se može ovaj izvaditi. Evo, danas smo malo duže. E, ja se nadam da ste dobili nešto odgovora, bilo je novih informacija. Malo smo prošli prezentaciju. Sve vidimo se sa mnogima od vas u ovaj tjedan. A želim vam ugodnu večer. Upalite grijanje, nemojte se smrznuti i i puno uspjeha u daljnjem radu. Hvala lijepo što ste me poslušali. Laku noć.